Jutro Irena i svim našim gledateljima. Dok se naš dio svijeta polako budi, pred Amerikom je još noć brojanja glasova. U Kaliforniji je tek 22 sata, u Njujorku 1 iza ponoći, ali pogledajmo kakva je trenutačna situacija. Glasovi birača govore da je 51% njih u ovome trenutku prebrojanih glasova glasalo za Donalda Trumpa, a 47% za Kamalu Harris. Kada gledamo to po elektorskim glasovima, 246 Trumpu, 210 Kamali Harris. Mnogo podataka ovdje i općenito se spominje cijele noći, jedan je onaj ključan, a to je brojka od 270. Čemu teže i Trump i Harris, i pitanje je dakle tko će prvi doći do toga broja, koji znači i ulazak u Bijelu kuću. Pogledajmo koje su još države ostale neproglašene, odnosno u njima još nije projiciran pobjednik. Harris je u prednosti u Minnesota, gore na sjeveru, kao i u New Hampshire-u. Može računati na 10 elektorskih glasova iz Minnesota i 4 iz New Hampshire. Osvojila je po jedan elektorski glas u kongresnim okruzima Maine i Nebraska. I Harris vjerojatno još osvaja dva elektorska glasa iz Maine-a koje ta država daje na državnoj razini. I ostaje nam ovih 7 ključnih država. Dakle, Sjeverna Karolina već je bila proglašena za Trumpa. Recimo da je Trump u prednosti u svim tim ključnim državama. A podsjetimo, ako se Kamala Harris nada u Bijelu kuću, mora preokrenuti to u svoju korist. Pogledajmo sada kako nam izgleda Georgija. Dakle, i u njoj je proglašen Trump kao pobjednik. Dakle, druga od tih 7 ključnih država, 51% je osvojio naprema 48% koje je osvojila Kamala Harris. 16 dodatnih još elektorskih glasova je, dakle, odlazi samome Trumpu. U visokim postupcima prebrojavanja smo i u drugim državama. Pogledajmo sada Pensilvaniju. Ona je bila, još uvijek je, dakle, top država koju žele osvojiti i jedan i drugi predsjednički kandidat. Nosi 19 elektorskih glasova. U ovom trenutku 90% biračkih listića je obrađeno i Trump je tu u prednosti od 51-48%. Kada govorimo o Pensilvaniji, ona je ta definicija swing države, jednako kao i Michigan i Wisconsin, u kojima je Trump također u još većim prednostima. Dakle, kada je 2016. Trump ušao u Bijelu kuću, ušao je tako da je osvojio sve ove tri države. Kada je 2020. Biden ušao u Bijelu kuću, opet pogađate, osvojio je sve tri ove države plavoga zida. Vidjet ćemo hoće li se to ponoviti i večeras, da pobjednik osvoji sve te tri države. I pogledamo još Arizonu i Nevadu. U Arizoni je, dakle, 51% obrađenih glasova, otprilike su tu izjednačeni, znači unutar manje od 10.000 glasova. To je svakako još prerano da bi se proglasio pobjednik u njoj, a u Nevadi, kao još jedno od tih 7 ključnih država, pogledajmo i nju, je već obrađeno 75% glasova i u njoj je Trump također u vodstvu. Ona nosi 6 elektorskih glasova. U Nevadi brzo ide ovo glasanje, jer je prije nekih možda 15 minuta tek počelo brojanje, budući, Irena, da je u njoj, dakle, glasalo se i iza onog određenog roka, jer je mnogo glasača još uvijek bilo na biračkim mjestima.